Evo ja vas sve lijepo pozdravljam, zahvaljujem što ste došli, što ste pokazali interes za ovo pitanje. Dakle, mi pristupamo izmjenama Zakona o kaznenom postupku, te dva zakona koja su možda manje malo zanimljiva. Zakon o kaznenom postupku se mijenja obzirom da postoji obveza naše usklađivanja sa 4 europske direktive, a u međuvremenu smo imali i nekoliko presuda Europskog suda za ljudska prava koje su pokazale da je potrebno intervenirati u postojeći Zakon o kaznenom postupku radi podizanja nivoa zaštite ljudskih prava. Između ostalog, primijetili smo da bi Zakon o kaznenom postupku trebao imati određene korekcije i po drugim pitanjima, kako bi se smanjilo administriranje, kako bi se povećala učinkovitost suradnje policije i državnog odvjetništva, kako bi se policiji omogućili određeni mehanizmi bolji za otkrivanje počinitelja kaznenih djela, te kako bi se omogućilo da pojedine aktivnosti policije postanu veće dokazne snage, odnosno da imaju karakter dokaza u kaznenim postupcima. Ovaj Zakon o kaznenom postupku, dakle, nastoji poboljšati status žrtava, odnosno oštećenika u kaznenom postupku, podižući taj nivo standarda zaštite njihovih prava na jednu višu ljestvicu. Međutim, također je cilj zaštita i prava osumnjičenika, odnosno okrivljenika tijekom kaznenog postupka. Naravno, uz sve to, uz ipak održanje učinkovitosti kaznenog postupka, jer cilj je ipak da se što lakše otkrivaju počinitelji kaznenih djela, te lakše privode pravdi, odnosno dovode do osuđujućih presude. Ono što će možda vama biti najviše zanimljivo javnosti je jedna od novina, a to je redefiniranje instituta jamstva. Jamstvo više neće biti kategorija koje se može primijeniti u slučajevima kada postoji opasnost od utjecaja na svjedoke, uništavanja ili oštećenja ili prikrivanja dokaza. Taj institut jamstva sada će biti primjenjiv samo kada postoji slučaj opasnost od bijega. Dakle, to je ono što će biti, ja pretpostavljam, najzanimljivije i možda javnosti, možda vama kao novinarima, ali kažem, uvodimo niz novih instituta, redefiniramo položaj i osumnjičenika i žrtve oštećenika, dajući jednima i drugima veća prava, ali uz zadržavanje i povećanje učinkovitosti, odnosno mogućnosti učinkovitosti i policije i državnog odvjetništva. Još na početku mog mandata ja sam se obvezao da ću smanjiti administriranje i državnog odvjetništva i policiji. Mislimo da je ovaj zakonski prijedlog upravo na tom tragu. Evo, ja sam se spreman za pitanja. Hvala lijepa ministre, treba li pojašnjenja, izvolite. Oprostite kolegice Marić, mikrofon molim vas. Te nove ovlasti i mogućnosti koje ima policija, koje su to točke, dakle, kojima se stvari razlikuju od ovog? Dakle, ja ću pojasniti malo taj jedan cijeli ovaj sad dio oko policije i državnog tišta. Osumnjičenik sada već u prvoj fazi, dakle u onom trenutku kada postaje osumnjičenik, on stječe pravo, odnosno ima tu mogućnost angažirati odvjetnika. Policija ga je dužna upoznati odmah o tom pravu, dakle u samom trenutku kada shvati da je on postaje osumnjičenik, a policija će imati mogućnost samostalno snimati, uzimati, dakle, iskaz njegov u svojstvu osumnjičenika koji će biti sniman uz ta upozorenja i takva snimka, audiovizualna snimka će biti dokaz u kaznenom postupku. To do sada nije bio slučaj, to se moglo raditi isključivo po nalogu državnog odvjetnika. Sada će policija moći samostalno, dakle, pristupiti toj radnji i ta radnja će onda imati dokaznu snagu u kaznenom postupku. To je jedan od stvari. Oprostite, znači ako ga upozore da ima pravo na odvjetnika, da je osumnjičenik. Tako je, i snime to. I da ima pravo na odvjetnika i sve to imaju na CD-u ili na snimci. Da, sve što on kaže zapravo je... Tako je, postaje dokaz. Ono što smo često nekada gledali u filmovima, a što nismo imali u našem sustavu, sada postaje i u našem sustavu, dakle, dokaz sa valjanom snagom na sudu. Također će policija moći poduzimati hitne istražne radnje u predmetima do 5 godina, te će o tome naknadno obavještavati državnog odvjetnika. Tu se, dakle, smanjuje administriranje između državnog odvjetništva i policije. Policija će sada imati malo samostalniju ulogu u cijelom tom procesu. Neće više biti potrebno malo više, ono što malo je trebalo prije, više dokumentacije i više nekakve komunikacije. Sada će to biti malo operativniji odnos između Ministarstva unutarnjih poslova i državnog odvjetništva. Moram napomenuti da su oni suglasni s time i da pače oni su zadovoljni sa takvim rješenjem i mislim da
ćemo time postići jedan malo viši nivo poboljšanja istraživanja kaznenih djela. Lina Ričan, jedan televizija. Uvodi li se u zakonu možda neki zamjenski mehanizam za jamčevinu ova tri slučaja, dakle posebno teško kazneno djelo utjecaja na svjedoke i opasnost od ponavljanja kaznenog djela i što je sa kućnim pritvorom? Dakle, mi imamo niz mjera opreza koje i dalje ostaju na snagi, koje nismo dijeli. Dakle, postoji i dalje mogućnost da se zabrani približavanje nekoj osobi, da se zabrani posjećivanje određenih mjesta, napuštanje mjesta boravišta i slično, tako da te institute nismo dirali. Kućni pritvor? Dakle, sve ostaje ono što je bilo, kako je bilo u postojećem zakonu o kaznenom postupku, taj dio ostaje. A možete li pojasniti kako će se to odnositi na trenutačno aktualne slučaje? Dakle, znamo za niz prilično atraktivnih, da tako kažem, slučajeva gdje su ljudi uplatili jamstvo i sada su na slobodi. Ukoliko dođe do nekog proširenja istraga u njihovim slučajevima, znači li to da ti ljudi će umjesto na slobodi, iako su već uplatili jamstvo, završiti ponovno? Ne, dakle, u tom dijelu zakon o kaznenom postupku neće se primjenjivati. Dakle, osobe koje su uplatile jamčevinu kao zamjenu za istražni zatvor, one i dalje ostaju u takvom statusu, one se neće vraćati u istražni zatvor, osim naravno ukoliko ne dođe do kršenja jamstva, pa se onda budu obvezni vratiti u istražni zatvor. Ako mogu potpitanja vezano na ovo? Mislim, već su se pojavile, onako možda je to prejudiciranje, ali neki su već ove izmjene nazvali Lex Bandić. Dakle, to ne drži vodu, ovo ne ide u smjeru da bi se ljudi koji su uplatili velike jamčevine... Ne, ovo se čak, dakle, pošto su to postupci koji su već bili počeli, i obzirom da je u tom slučaju, koliko se sjećam, jamčevina je vraćena, dakle, to se ne može odnositi na taj postupak. Ovo se odnosi na, u biti, buduće postupke. Dalibor, izvoli. Dalibor Špadina, Dnevnik Nove TV. Samo malo da skrenemo s ove teme na još jedno pravno pitanje. Ministre, tiče se ove arbitraže oko INE, uložili smo tu žalbu. Kaže se već da su nam šanse da na temelju ovih proceduralnih pogrešaka nešto dobijemo minimalne. Je li to točno? I koliko košta taj pravni postupak? Evo, imamo ih već jako puno, ovo je još jedan koji jako puno košta, koliko će nas to sve dalje stati? Dakle, ja ne bih rekao baš da su nas šanse minimalne, mi ne bi ulazili u taj postupak da smatramo da su nam šanse nikakve ili minimalne. Mi smo jasno komunicirali u našoj tužbi što smatramo povredom u arbitražnom postupku. Što se tiče cijene, ja je ne bih iznosio sada javno, međutim ona je daleko, daleko, daleko niža nego što su to bili troškovi arbitraže, dakle ne govorimo o nekakvim milijunima kuna ili tako nešto. Prvo je. Kad smo došli na arbitražu, jedan od naših temelja je i sukob interesa jednog od arbitara. Pošto ih ima tri, možete li nam reći kojeg? Ne bi to govorio. A u čem se sastoji taj sukob interesa? Koji nije bio prije... O detaljima, dakle, toliko detalja ne bi iznosio javnosti, obzirom da se radi o sudskom postupku koji je tek na početku. Tužba je tek podnijeta i ne bi htjeli na neki način utjecati ili remetiti sam tijek postupka. Državno odvjetništvo se žali na učinkovitost hrvatskog pravosuđa, pogotovo kad je riječ o obiteljskom zakonu. Imamo 2500 alimentacija, dakle slučajeva gdje se pokušava način da se utvrdi alimentacija. Od 99. nisu riješene, nisu čak donešene ni prvostupanjske presude. Kako to planirate riješiti? Dakle, samim podacima ne mogu, jer nemam vam još analizu takvog karaktera. Međutim, poznato je da je neplaćanje uzdržavanja jedno od kaznenih djela koje je sve češće, obzirom da je relativno nedavno uvedeno u kazneni pravni sustav Republike Hrvatske. Ta problematika je iznimno složena obzirom da je dio toga i posljedica ekonomske situacije u državi. Dakle, nije to samo posljedica okolnosti koje se javljaju da neko ne želi platiti iznos za uzdržavanje, već je to posljedica, dakle, cijele ekonomske situacije. Međutim, kazneno pravna praksa se već otprilike ustavila u tom smjeru. Vrlo česte su, dakle, osuđujuće presude koje imaju u svojoj izreci
odnosno u kazneno-pravnoj sankciji, uvjet da osoba neće ići u zatvor ukoliko u određenom roku plate. To je dakle jedna od najčešćih sankcija i dakle kazneno-pravni sustav se poprilično prilagodio tome. Oni postupci koji su tijeku, dakle takvi nedopustivo je da traju predugo, posebno obzirom da se radi o zaštiti u pravilu najslabije zaštićenih osoba u društvu, to su djeca. Mi uvijek inzistiramo da takvi odnosi oni su i po zakonu hitni, tako da u tom smjeru ćemo itekako pratiti kakva je situacija. Hvala lijepa. Ako nema više pitanja, hvala vam lijepa. Jagoda? Da. Dakle, ove malo veće ovlasti policije, vi to kolegi iz Mosta zapravo dajete malo veću snagu u tim kaznenim postupcima? Ne radi se u biti da se nekome sada daje zato što smo dobri s nekim ili ne. Da je to tako, onda bi, ne znam, ugrožavali možda pravo osumnjičenika, što ne radimo, dajemo veća prava osumnjičenicima, jer mi u biti ovim zakonom implementiramo i znatno veća prava osumnjičenika, tako da u biti uspostavljamo jednu ravnotežu tih prava i obveza, dakle prava osumnjičenika i obveza policije na postupanje. Hvala vam lijepa. U kom dijelu se podižu prava osumnjičenika? Pa on čim se sazna, dakle čim dođe do kognitivne spoznaje samog policijskog službenika da se radi o osobi koja je osumnjičenik, u tom trenutku već postoji obveza da ga se upozori na pravo na odvjetnika. Dakle, on steče pravo u najranijoj fazi koju pravo prije nije imao, sada steče u najranijoj fazi obvezu da ga policija upozori na njegova osnovna prava, kao što je pravo na odvjetnika. Evo, Martina, dobit ćete sad iskraćeno. Hvala vam lijepa ministre, hvala lijepa kolegice i kolege.